Me još jednom danas pozdrav, imam nešto malo više vremena pa onda eto snimam ujedno odgovore na vaša pitanja kroz ova videa. A danas ću pričati o manipulatorima jer me to zamolila jedna osoba. Ima vam jedna odlična knjiga koja se zove Manipulatori su među nama. Evo ja ću vam je pokazati. Znači, preporučam svima koji se trenutno nalaze u nekakvom odnosu u kojem su žrtva manipulacije, da si kupe tu knjigu ili da ju pronađu na neki način na netu i da ju svakako pročitaju jer imate brojne primjere čime se služe manipulatori i kako u stvari se od njih zaštititi i osloboditi njihovog utjecaja, doista kroz konkretne, praktične, svakodnevne primjere. Prije svega, dakle, manipulatori, ljudi koji su ono baš pravi manipulatori, to je u stvari to su ljudi sa dijagnozom. To može biti različita dijagnoza od šizofrenije, različitih psihotičnih poremećaja, narcisoidnosti ili tako dalje. I to treba liječiti, međutim, jedini uspjeh liječenja je kada se oni sami požele izliječiti, odnosno kad sami zatraže pomoć, a to u principu gotovo nikad nije tako. Međutim, kod manipulatora je važno znati da svatko od nas može postati žrtva manipulatora. Svakodnevno smo mi izloženi manipulaciji kroz medije jer marketinški stručnjaci jako dobro znaju u stvari kako će, znaju metode kroz koje će nas natjerati da kupimo neki proizvod jer znaju u stvari što ljudima treba. Isto tako manipuliraju nas političari, manipuliraju nas djeca, ne znam, susjedi, roditelji, partneri. Znači svi mi u principu međusobno manipuliramo jedni druge zato što nismo do kraja osviještena bića, nismo do kraja povezani sa svojim emocijama, niti jasno osjećamo svoje potrebe i iz tog razloga imamo svi potrebu na neki način zadovoljiti svoje potrebe na neki svjesno, mislim oni pravi manipulatori svjesno, a oni koji nisu ni svjesni da su u stvari manipulatori na nekakav nesvjestan način. Recimo, ne znam, dijete želi da nešto dobije od roditelja, zna da to neće i onda pokušava sa roditeljem manipulirati. Ili, ne znam, žena želi kupiti nove cipele, a zna da u budžetu za to nema novaca, pa će nekako to izmanipulirati da se to nabavi ili recimo izokrenuti istinu i tako dalje. Ali to su sve nekakve sitne manipulacije, samo budite svjesni da svi mi to radimo do trenutka dok se potpuno ne osvijestimo, dakle dok ne shvatimo da je istina jedina vrijedna u životu, da možemo dobiti sve stvari koje su nam dane ili koje želimo i kroz istinu, da ne moramo manipulirati, ne moramo tražiti zaobilazne puteve kako ćemo nešto ostvariti, tako da nekog drugog obmanemo, nego to možemo uvijek reći i kroz istinu. To na početku doista nije jednostavno i lagano jer smo naučili kroz život uglavnom se služiti određenim vještinama manipulacije, još od kad smo bili djeca. Ali, eto, put prema sebi i razotkrivanje svojih emocija, razotkrivanje toga tko to mi jesmo, razotkrivanje svojih potreba će nas u stvari voditi daleko od toga da manipuliramo drugima, ali i naravno i automatski da postanemo žrtve manipulacije. Najveće žrtve manipulacije su osobe koje u stvari nesvjesno manipuliraju drugima i u svakom slučaju one koje nisu svjesne, opet ponavljam, nisu svjesne svojih potreba i nisu svjesne svojih emocija, niti imaju pojma tko su i što su. Uglavnom, takve osobe su najveće žrtve manipulacije. Što smo mi više svjesni sebe, svojih emocija, svojih potreba, to naravno i manje manipuliramo i manje smo žrtve manipulatora. E sad, što se tiče samih manipulatora, postoje puno različitih vrsta manipulatora. Recimo, vrlo su opasni oni koji su takozvani simpatični manipulatori, koji su onako uvijek dobre volje, nasmiješeni, uvijek su vam onak super, puno vam laskaju i tako dalje. Ne morate se bojati simpatičnih ljudi, ali recimo prepoznat ćete simpatičnog manipulatora po tome što njega u principu uopće nije briga za vas i za vaše potrebe, nego on se služi laskanjem ili simpatičnost da bi ostvario neki svoj cilj. Zatim imamo i stidljive manipulatore kojih je puno manje nego simpatičnih, ali oni kroz stidljivost u stvari privlače pozornost na sebe i opet ostvaruju neke svoje zahtjeve, želje ili potrebe.
imamo manipulatore, diktatore koji se služe ono šakom i stol i onda nas tako pridobivaju za nekakve svoje ciljeve i potrebe. Imamo manipulatore zavodnike, često žene ili muškarce koji opet kroz tu manipulaciju dolaze do cilja, da li do, mislim, puno je eto, mladih cura koje su manipulatori. Ja kad vidim jednu mladu curu 20 godina, jednog starca od 70 godina, mislim, ok, postoje različite vrste ljubavi, ali jedna ljubav između žene od 20 godina i muškarca od 70 po meni nije izraz prave ljubavi, nego čista manipulacija, odnosno potreba za moći, snagom, ne znam, bogatstvom ili nečim, tako da to ne može me nitko uvjeriti da to je ljubav. Mislim da je to manipulacija. I s jedne i s druge strane, naravno. Zatim, ne znam, sad da postoji, ne znam, manipulator koji se bavi time da uvijek sebe prikazuje kao žrtvu, pa na taj način manipulira nama, ostvaruje ono što želi. U stvari, manipulatori su osobe koje na neki od načina nastoje dobiti od ljudi ono što inače smatraju da ne mogu dobiti ili da na taj način će to nešto lakše ostvariti, a oni nam u stvari izazivaju uvijek gorak okus u ustima jer nam indirektno nameću to da nismo dovoljno dobri, da nismo dovoljno pametni, da nismo dovoljno vrijedni, da nam nešto nedostaje i na taj način u stvari od nas dobivaju da se mi trudimo biti bolji, pametniji, učeniji, da se osjećamo lošije, pa onda tog od srama, od krivnje ili osjećaja da ne valjamo, u stvari dajemo njima ono što traže od nas. Ili samo da se osjećaju bolje u našem društvu, pa što nas više ponizi na neki od načina, tako će se on osjećati bolje u svojoj koži. Manipulatori vam nikad jasno neće nešto izreći, sve to uvijek ti u rukavicama, sve to sa lažnim smješkom ili sa šakom o stol, kroz udarce tuču, sve to na način da se neće jasno izraziti, da će jako tiho pričati, da će vas onako, da će čudne grimase raditi, da će vas prekidati u nečemu, da će govoriti neke izraze koje zna da ne razumijete, pravi će se jako učen, to su ti učeni manipulatori. Dakle, postoje različiti, ili će od sebe raditi ogromnu žrtvu, postoje različiti načini kako će oni na vas utjecati, u stvari značite da su manipulatori ako se uz njih ne osjećate dobro, ako stalno imate osjećaj da vam nešto nedostaje, da vam nešto fali, da niste dovoljno dobri, da ste nešto krivo učinili, da vas je sram. Bez obzira da li taj manipulator vaš suprug, vaša sestra, brat, mama, prijateljica, kolega na poslu, šef, postoje u različitim situacijama u životu nailazimo na manipulatore. Dakle, to su u svakom slučaju ljudi uz koje niste opušteni, uz koje se ne osjećate dobro, koje vam na bilo kojoj razini čine nekakvu nepravdu ili dobiva od vas nešto što vi u principu ne želite dati, ali ne znate reći kako ne. To je sve manipulacija. Dakle, naravno, ovdje sad postoje ono drastični primjeri manipulatora koji jedan put imao primjer sa takvim drastičnim manipulatorom, taj će prepoznat svakog narednog u svom životu, jer se takvih ljudi čak teško i osloboditi svog života, oni će svašta napraviti da vas ne puste iz svojih kanči, ali to su drastični primjeri. Ono što sam ovdje htjela pričati, čisto da vam osvijestim šta to manipulacija je, da vam osvijestim da smo svi mi u neku ruku dok nismo osviješteni, dok nismo povezani sa sobom, i manipulatori i žrtve manipulacije, jer ne možemo, to vam je zakonodavno teže u svemiru, ne možemo biti žrtve manipulacije ako sami ne manipuliramo ili nismo nekad manipulirali, ili ako smo jako povezani sami, znači ako nismo povezani sa sobom. Dakle, put da se toga riješite je da idete putem prema sebi, da razotkrivate tko to vi jeste, da se oslonite na sebe, na svoje potrebe, da preuzmete odgovornost za svoj život i da prestanete gledati druge, biti povodljivi sa drugima, prestanete ispunjavati tuđe potrebe, nego se uvijek pitate tko sam to ja, što to ja želim, da li to za mene dobro ili to za mene nije dobro. Mislim, u stvari vam je odgovor put prema sebi, ali ako trenutno sada jeste u stisku manipulatora, onda je dobro da se posavjetujete sa stručnjacima ili da pročitate nekakvu korisnu knjigu koja će vam pomoći da kroz praktične primjere, u stvari kroz praktično iskustvo, izađete iz njihovih ralja. Eto, toliko. Pozdrav, Bog!